Kotiranje zidova je ova naredba ovdje. Dakle, imate normalne kote koji u svim programima više manje, ali imate i ovo kotiranje zidova. Ako želim blok kotu napraviti ovdje, dovoljno mi je selektirati one zidove koje želim i otići na svojstva. Sad tu naravno možemo namještati koji će to biti layeri, koji će to biti fontovi, način na koji će se ovaj tekst prikazivati, jedinice, mjere, da li ću imati, koliki će mi biti razmak između kotnih linija, sa pomoćnim linijama, bez pomoćnih linija, cijela ta priča. Ovdje recimo eksponencijalni oblik može biti sa točkom, a može biti eksponencijalno. Ja više volim eksponencijalni oblik jer mi manje mjesta zauzima i čitljivije. Ona točkica se nekad zna izbrisati. I ovo gdje počinje magija je zapravo ovdje da ja mogu odrediti koje sve kote želim vidjeti i u koji layer hoću da idu. Dakle, ove vanjske kote isto hoću da ide u layer, kotna linija, dobro, nije važno, sad da ju ne tražim. Opis kote, recimo da ide u ove kote. Ok. I sad me software pita da odaberem zidove još uvijek. Dakle, ja uvijek mogu, dok god vidim ovu sumu kod kursora, mogu dodavati ili oduzimati odabir. I onda ili ću ići ovdje isključiti sumu ili puno jednostavnije kliknuti desnu tipku miša i sad sam gotov s odabirom. Dakle, sad više ne mogu odabirati, dodavati nešto u selekciju, ali me pita da pokažem aktivnu liniju zida kao referentni smjer. Dakle, on ne zna da li želim kotu sa strane ili tu iznad, jednostavno moram kliknuti na zid paralelno s kojim želim kotni blok. I evo ga. I ovdje mi je čak dao i visinu. Ako želim unutarnju kotu isto takvu, mogu recimo ovdje, da, komanda je aktivna, selektiram ove zidove, desni klik da potvrdim sumu, ali sad mi ne treba cijeli ovaj kotni blok, trebaju mi možda samo ove kote otvora, paralelno s ovom linijom i to je to. Fora je ta da što god ja napravim s ovim prozorom, odnosno s ovim vratima, da će se to naravno, makni se, sve promijeniti. Isto tako i visina. Isto tako ako dodam neki zid, taj zid će se automatski iskotirati ovdje gore. Ako ga uklonim, naravno kota nestaje. Zato što unutra sam kotirao samo otvore. Dakle, prva linija kotira otvore, druga linija kotira zidove, treća linija kotira promjenu u gabaritu i četvrta linija mi kotira ukupno. Vi uvijek u to možete dodavati nešto, dakle desni klik, želim dodati točku kote i mogu dodati bilo što. Ili oduzeti neku kotu, ako ne želim ovo tu, desni klik na nju i obriši točku kote. Ovo se naravno sve. Tako je, to je. Vidite da je ova ispala ružičasto zato što mi je u tom layeru kojeg sam odabrao. Ovo je u layeru kotna linija 1:50, a ovo je u layeru kote linijske. Dakle, to isto mogu različite layere imati za tu priču.